Soundset Danas od 18 sati. Komo politikus prije svega. Središnja informativna emisija. We really have to set our priorities and know what matters for us. Idemo dalje, kako se to kaže. Najbrže i najnovije informacije. Nema vremena za bilo kakve floskule. Prvi na mjestu događaja. Ovo će biti tsunami dobrih namjera. Gospodin laže. Pa žao mi zbog toga. Evo, to je sve što mogu reći. Uvijek u centru zbivanja. Ja ministru vjerujem i nadam se da mu neću morat dugo vjerovat. Ljut nisam, ali razočaran jesam. Kada vlast broji, kad policija broji, narod i građani će uvijek, kulturno ću reći, loše proći. Soundset danas od 18 sati. Novogodišnji poklon Banskih dvora, veće plaće državnim dužnosnicima. Stanite na kočnicu za obijesnu vožnju minimalno 3 godine zatvora. Online kleveta iz peci pareci ili plati kaznu. Slovenka Maze skijašku kapu želi zamijeniti snježnom krunom. Soundset danas. Dugo te nema. Nema investicija u Lijepoj našoj koje trebaju pokrenuti gospodarstvo. Vlada se i dalje hrva s pokretanjem investicijskog ciklusa. Stoga su odlučili oformiti 3 radne skupine namijenjene javnim investicijama, fondovima Europske unije te poslovnoj klimi i privatnim investicijama. A jasno je da je problem investicija u zadnjih 4 godine krize ključni problem ove države. Kad gledate sve komponente agregatne potražnje, onda su investicije ta komponenta koja je najdublje pala, gotovo 35%, dakle za trećinu su sve investicije srozane. Ministar regionalnog razvoja Branko Grčić je kao poseban problem istaknuo privatne investicije. Dakle, država je još nekako održala određenu razinu kapitalnih ulaganja, međutim, privatne investicije su pale gotovo 40%. S obzirom da privatne investicije sudjeluju u ukupnim investicijama gotovo 75-80%, onda je jasno da je upravo to područje ključni faktor kako krize, tako i budućeg gospodarskog oporavka i rasta. U vladi su stoga odlučili pojačati aktivnost, promijeniti gospodarsku koordinaciju i uključiti partnere iz privatnog sektora, a sve kako bi napravili platforme. Temeljem kojih će praktički na tjednoj bazi pratiti procese u ova tri područja na temelju vrlo mjerljivih, dakle izravnih indikatora uspješnosti ovih procesa. Na čelu radnih skupina nove koordinacije sjedit će Ivan Vrdoljak, Siniša Hajdaš-Dončić, Mirando Mrsić te Grčićev zamjenik Jakša Puljiz. Ako ovi jahači ne zajašu na investicijskom valu, sve više radnika će surfati na burzi. Soundset danas. I need dollar, that's what I need. Sigurno je da ćemo se zadužiti i u valuti i o tome pregovaramo, ali neće biti izdavanja obveznica koje ćemo plasirati na međunarodno tržište, izjavio je ministar financija Slavko Linić. Iz jednostavnog razloga što skidanje rejtinga znači da jednostavno investitori traže obrazloženje, a ocjenjujemo da vlada ima itekako kvalitetno ostvarenje u 2012. godini, da vlada isto tako će znati voditi kvalitetnu politiku u 2013. godini. Ustvrdio je to Linić nakon što je plasirana priča da će se država u prvom tromjesečju kreditom zadužiti za 1 milijardu eura kod stranih banaka. Soundset danas. Pay me my money down. Pay me or go to jail. Pay me my money down. Prva odluka koju su vladajući donijeli ove godine je povećanje plaća. Ili kako bi to oni rekli, izjednačavanje plaća i statusa dijela državnih dužnosnika. Reguliraju se statusi ravnatelja, zamjenika i pomoćnika Zavoda za zapošljavanje, zdravstveno i mirovinsko osiguranje, pojasnio je ministar rada Mirando Mrsić. Tako da na taj način omogućavamo da svi ti dužnosnici budu adekvatno valorizirani za ono što im predstoji, a to su velike reforme i u području mirovinskog i zdravstvenog osiguranja, a jasno i na području financiranja i ugovaranja programa Europske unije. Vlada namjerava dužnosnicima omogućiti i povratak na staro radno mjesto u državnom, javnom ili realnom sektoru. Obzirom da dužnosnik može doći i iz realnog sektora, u tom slučaju je potrebno postići sporazum sa poslodavcem i poslodavac je dužan najkasnije u roku 45 dana od podnošenja zahtjeva za povratak na rad donijeti odluku.
Na sjednici je bilo govora i o predstečajnim zahtjevima. Od očekivanih 20.000 stiglo je tek 1.500 zahtjeva, otkrio ministar financija Slavko Linić. Ali nažalost to ukazuje na onu stvarnu činjenicu, da je ogroman broj tvrtki poslužio za proboj pravne osobnosti, da su to tvrtke na kojima su stvarali dugovi, da su ih vlasnici napustili, selili imovinu, selili radnike, otvarali nove, a ostavljali dugove. Za one koji su zahtjev predali, postoji mogućnost izvlačenja iz financijskih problema, jer će se pokušati dogovoriti sa ostalim vjerovnicima kako financijski pomoći te tvrtke da ponovo počnu raditi, pogotovo iz razloga što je to skoro 16.000 zaposlenih i zato što nam zaista treba svaka proizvodnja, svaka gospodarska aktivnost. Soundset Danas. Priča oko uvođenja zdravstvenog odgoja u škole je zaključena, poručuje ministar obrazovanja Željko Jovanović. Upitan vodi li njegovo uvođenje ka legalizaciji gej brakova, Jovanović je ustvrdio. Više nemam komentare na bilo što će na temu zdravstvenog odgoja izjaviti crkva, udruge, razni komentatori. To je predmet koji će osigurati da naša djeca budu zdravija, oslobodit će čovjeka i pojačat će i ulogu obitelji u odgoju djece. Naime, monsignor Mile Bogović je izjavio za Večernji list kako je zdravstveni odgoj priprema za gej brakove, a udruga Grozdje i dalje nezadovoljna, te proziva ministra Jovanovića da zlorabi moć kako bi ih ocrnio, a traže da se uvedu dva programa kako bi svatko mogao izabrati onaj koji smatra boljim. Soundset Danas. Novom godinom oni koji žele stisnuti gas mogli bi razmisliti o kočnici. Naime, na snazi je kazneno djelo obijesne vožnje. Ovo djelo se čini samo najtežim oblikom krivnje i to samo namjerom i u najtežem stupnju krivnje, a to je direktna izravna namjera. Istaknuo je odvjetnik Veljko Miljević komentirajući zakon. Tako će se s minimalno 3 godine zatvora kažnjavati vozači koji će iz obijesti ugrožavati živote na cesti, kršeći prometne propise, vozeći pijani ili nadrogirani u zabranjenom smjeru ili pak 50 km brže od dopuštenog. Ukazalo se u praksi da tu ipak postoji određena praznina i da bi valjalo obuhvatiti najteže oblike povreda prometnih propisa kod kojih je stvorena jedna opasna situacija. Išlo se u tom smjeru, a oštro će se sankcionirati obijesna vožnja čak i ako se nesreća nije dogodila. Time se očito žele spriječiti tragedije poput onih u kojima su poginule 2 16-godišnje Makaranke ili Ružica Pavić, a njihove ubojice se pokušale izvući pred zakonom pomoću utjecajnih očeva. Soundset Danas. Na Facebooku, forumima i ispod članaka uskoro će mnogim lajavcima prisjesti. Uvrede i klevete od utorka su postale kazneno djelo. Sudski vještak Saša Aksentijević procjenjuje kako je zakon kvalitetno osmišljen jer prati razvoj tehnologije. Je došlo do usklađenja zakona sa novim razvojem tehnike i tehnologije, odnosno sa novim medijima koji mogu poslužiti kao sredstvo za počinjenje određenih kaznenih djela i na taj način je zakonodavac zapravo pokazao svoju osjetljivost za razvojnost zakona, odnosno za prilagođavanje stvarnih kaznenih djela situaciji koja je zapisana u kodeksu. Kažnjavat će se dakle sramoćenje, klevetanje i uvreda. Ukoliko uvrijeđeni uzvrati uvredom, sud može počinitelja osloboditi kazne, a oslobođenje može uslijediti i ako se ocijeni da je počinitelj izazvan ili ukoliko je omalovažavanje počinjeno radi zaštite drugih opravdanih interesa. Kazne za ova djela rastu i do 360 dnevnica, no ovi se prekršaji gone isključivo privatnom tužbom. Neovlašteno fotografiranje šalje u zatvor na godinu dana, a 3 puta veća kazna za zvučno snimanje bez upozorenja. A Facebook? Uvrede osobne prirode koje su na njemu iznesene mogu biti direktno sankcionirane sukladno novim promjenama. Naravno, pritom će sud morati cijeniti dokaze koje su prikupljeni u tom postupanju, kao što su dokazivanje identiteta osobe, odnosno korištenje računala i mreže, a u što će zasigurno morati biti uključeni i sudski vještaci za informatiku i telekomunikacije. I spomenimo na kraju hakere koji posljednjih dana imaju dosta posla na hrvatskom webu. U zakonu je naglašeno kako će se posebno strogo kažnjavati akcije usmjerene protiv državnih i javnih službi. Zatvorom će se kažnjavati i pokušaj hakiranja. Soundset Danas. Nebo je žuto, a sunce je blu.
Postalo je i službeno, dosadašnji IDS-ovac Damir Kajin na lokalne izbore ide kao zajednički nezavisni kandidat istarskog SDP-a i HSU-a. Objavio je to Kajin s novim koalicijskim partnerima jutros u Puli. Očekuju kako im će im se pridružiti i istarski HNS. Biće to jak udarac na IDS. Ovo što vidite danas, ovo nije početak, da parafraziram Churchilla, ovo nije ni kraj početka, ovo je samo početak početaka za kojeg sam uvjeren da će uroditi jednim novim istarskim poletom, jednim novim istarskim proljećem. Kajin se kandidaturom izbrisao iz članstva IDS-a, no IDS neće izaći iz koalicije na državnoj razini, ponovio je Ivan Jakovčić, jer u vladi je ministar turizma Veljko Ostojić, koji je u javnosti ocjenjen najboljim ministrom. A hoće li rat za Istru uzdrmati tu istu koaliciju? Oglasila se i potpredsjednica vlade Milanka Opačić. Pa ja mislim da je to pitanje prvenstveno za IDS. Što se nas tiče, mi normalno funkcioniramo u vladi, imamo previše problema kojima se u ovom trenutku bavimo, pred nama su brojne reforme, brojni potezi i to je ono na što smo mi uglavnom usmjereni. Sve druge, lokalni izbori idu svojom nekom logikom. Tko će izaći kao pobjednik u istarskom ratu odlučit će građani u petom mjesecu na lokalnim izborima. Soundset Danas. I mi smo popušili spiku, dali ti taj prokleti glas na lijepe oči, valjda na spiku smo pali. Bitka za fotelje na lokalnoj razini se zahuktava i u Rijeci. Lista za Rijeku udara na Komadinu i Obersnela, pa tako smatra da investicijski ciklus kojim se hvali aktualni gradonačelnik nije pomogao razvoju riječkog gospodarstva i povećanju zaposlenosti, već su izravno doprinijeli urušavanju i smanjenju broja radnih mjesta. Rezultat Obersnelovih investicijskih ciklusa na kraju plaćaju građani Primorsko-goranske županije kroz povećanje cijene komunalnih usluga, budući da ovakve investicije ne donose pojačanu prirodnu aktivnost u realnoj privredi, a dugoročno opterećuju gradski proračun. Cijene komunalnih usluga sve su veće, građanima i privredi se ispostavljaju sve veći računi, a gradski proračun je iz godine u godinu sve tanji. Kandidat za gradonačelnika liste za Rijeku Danko Švorinić je nastavio u predizbornom tonu. Gospodin Komadina i gospodin Obersnel zajedno s svojom upravom zapravo su kvarnerski tsunami koji će svojim investicijskim ciklusima ovaj kraj uništiti do te mjere da će se to vjerojatno predavati na nekoj od visokih ekonomskih škola u svijetu. Ovaj dvojac bez kormilara koji ovaj kraj vodi već dva desetljeća, bez strategije razvoja i bez strateških ciljeva zapravo se igra sudbinom nekih 300.000 građana Primorsko-goranske županije. Soundset Danas. Sport. Sve je spremno za ženski slalom na Sljemenu. Sutra poslijepodne dobit ćemo 9. kraljicu po redu. Hrvatske boje branit će dvije predstavnice. Sofija Novoselić se nada solidnom rezultatu. Zdravlje je super, hvala Bogu. I ova godina je dosta dobra što se toga tiče krenula. I Andreja i ja se vraćamo sa... Obje smo imali oba dva potrgana koljena. To je dosta zabavno bilo prošle godine, ali evo sad je sve super. Ja iskreno ne znam šta mogu očekivati, s obzirom se vraćamo te ozljede, još nisam sasvim ušla u formu, ali ja ću se potruditi, stvarno bacit ću se na glavu pa će valjda biti dobro. Druga naša predstavnica je mlada nada hrvatskog skijanja Andreja Komšić. Nastup u sljemenskoj utrci je znanju premijera. Bez obzira na to, ciljevi su visoki. Ispunio mi se jedan od snova nastupiti u svjetskom kupu, a sad nakon ovoga idemo dalje. Idemo na neke veće ciljeve, a vidjet ćemo, ja to ne mogu ništa govoriti, ali ja imam ciljeve, medalje, olimpijske, svjetske. Veliku podršku na Sljemenu će imati Slovenka Tina Maze, koja je uvjerljivo vodeća u ukupnom poretku svjetskog kupa ispred Njemice Marije Rišheffel. Nada se kako će skijašku kapu sutra poslije podne zamijeniti krunom. Osvrnula se i na Ivicu Kostelića i njegove ozljede, odgovarajući na pitanje bi li ona na njegovu mjestu okončala karijeru. Meni je teško govoriti šta osjeća on, kako se on osjeća, ali znam da je uvijek pozitivan, ne glede na to što je i toga krasi ko čovjeka i to je najbitnije da si pozitivan, mislim, u svakom primjeru i nadam se da Ivica da se izvuče iz tega i da slijedi svojim sanjama naprijed. Staza je spremna kao rijetko kada do sada i maksimalno zaleđena. Inače u 19 sati na glavnom zagrebačkom trgu počinje izvlačenje startnih brojeva za ženski slalom. Soundset Danas. Emisiju realizirao Alen Završki, vodila Marija Čolak. Novinari Bruno Perić, Ana Marija Hrvojić, Aleksandar Ajdarić, Marko Štefelić, Nina Golež i Željana Maretić. Urednica Željka Šaponja. VD direktora programskih sadržaja Matija Trupinović. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba Soundset.hr. Soundset Danas. Vrijeme.
Sutra djelomice, na Jadranu i pretežno sunčano, no probudit ćete se uz jutarnju maglu. Navečer se u sjevernim krajevima očekuje mjestimice slaba kiša. Jutarnja temperatura od minus 2 do 3, na Jadranu od 5 do 11 stupnjeva, dok će dnevna rasti do 16, a na kopnu tek do 11 celzijanera. Soundset Danas. Prometni info. Pojačan je promet na autocesti A3 Bregana Lipovac u smjeru graničnog prijelaza Bregana. Zbog svjetskog skijaškog kupa na Sljemenu do 7. siječnja je privremena regulacija prometa u sljedećim ulicama: Bliznec, Sljemenska cesta, Gračanska, Markuševečka, Ksavrska i Mlinovi. Slušali ste Soundset Danas. Soundset Danas.